taj studijski program, bez obzira kako bio koncipiran ili ne bio koncipiran, sigurno da izaziva određene rasprave u javnosti. Moram reći da ono što ja za sad znam je da je taj prijedlog tog studija prošao znanstveno nastavno vijeće Filozofskog fakulteta i da je dobio suglasnost, da je tako to zakonom i propisano, dobio suglasnost sveučilišta, da, senata sveučilišta. Nekad ranije, onim ranim zakonima, tu bi se postupak završavao i studiji su se mogli pokretati. Ovim novim zakonom izjednačeno je provjera kvalitete samog studijskog programa između javnih sveučilišta, koji to ranije nisu trebali raditi kroz Agenciju za znanost i visoko obrazovanje, sa svim ostalim privatnim sveučilištima i veleučilištima. Dakle, sljedeći korak u pravnom smislu je uključivanje tog studijskog programa prema, kako to će učiniti sveučilište, prema Agenciji za znanost i visoko obrazovanje. Nakon toga Agencija za znanost i visoko obrazovanje provodi opet zakonom propisan postupak koji se odnosi na zakon o kvaliteti, gdje onda to ide na recenzije, evaluacije i tako dalje. Dakle, radi se i radit će se po postupku, a ministar nema ingerenciju zabraniti ili odbiti u startu neki od studijskih programa. Ne uži.